Lijep pozdrav svima. Moje ime je Mateja Bošnjak i članica sam mobilnog tima koji djeluje putem projekta Prevencijom za bolje sutra, čiji je nositelj Dom za odgoj djece i mladeži Osijek. Svrha mobilnog tima je pružanje usluge savjetovanja i pomaganja obiteljima. Također sam članovima mobilnog tima osmislila skup webinara vezan za djecu s poremećajima u ponašanju, a ja ću vam osobno reći nešto više vezano uz temu rada učitelja s učenicima s poremećajima u ponašanju. Uz to ćete dobiti radne materijale za koje se nadam da će vam koristiti u daljem radu. Evo za početak, kako bi vam zapravo bilo lakše pratiti cijeli ovaj webinar, zamolila bih vas da se prisjetite učenika s kojim vam je bilo najteže raditi u proteklih nekoliko godina. Što vam je to bilo najteže, kako izgledao vaš sat u tom razredu, što vam je bio najveći izazov, jeste li imali od koga potražiti pomoć i podršku, jeste li uspjeli naći zajednički jezik s učenikom, kojim ste se metodama i oblicima rada služili. Za početak ćemo definirati poremećaj u ponašanju. To su ponašanja koja se uvelike razlikuju od uobičajenih za određenu dobnu skupinu, koja značajno interferiraju s dječjim rastom i razvojem ili životom drugih. Te devijacije nisu samo privremene reakcije na štetne događaje, one su dosljedne tijekom vremena i u različitim situacijama, a ta ponašanja zbog toga iziskuju dodatnu stručnu i širu društvenu pomoć radi uspješne socijalne integracije takve djece. Postoje različite podjele učenika s poremećajima u ponašanju. Prema Vize Kvidović i suradnicima, djeca s emocionalnim poteškoćama i poremećajima u ponašanju mogu se svrstati u sljedeće skupine. Prva skupina obuhvaća djecu koja se suprotstavlja autoritetu, neprijateljskih osjećaja prema okolini i s nedostatkom osjećaja krivnje. Druga skupina obuhvaća anksioznu i povučenu djecu koja su plašljiva, pokoravajuća, osjetljiva, pretjerano ovisna o drugima i sklona potištenosti. Zatim razlikujemo skupinu socijalno nezrele djece koja su nespremna za suradnju te socijalizirano agresivne djece kod kojih se javljaju poteškoće u ponašanju ali su prihvaćene od strane drugih. Ovdje je navedena i dodatna podjela na aktivne i pasivne oblike poremećaja u ponašanju kako bi se dobio uvid u širok spektar ovih oblika ponašanja. Aktivni oblici poremećaja u ponašanju obuhvaćaju ponašanja poput agresivnosti, autoagresivnosti, bježanja od kuće, bježanja iz škole, neizvršavanja školskih obveza, druženje s osobama asocijalnog ili antisocijalnog modela ponašanja, skitnja, eksperimentiranje ili uživanje sredstava ovisnosti. Pasivni oblici poremećaja u ponašanju obuhvaćaju ponašanja poput plašljivosti, povučenosti, plačljivosti, sklonosti subjektivnoj ili objektivnoj izoliranosti, izrazitoj nekomunikativnosti, izrazitoj motoričkoj mirnoći, primjerice slaba fizička pokretljivost, nepostojanje facijalne ekspresije i sl. Problem s ovim oblicima ponašanja je u tome što se u školskim okvirima ona smatraju ponašanjem koja ne ometaju, te zbog toga ona ne dovode do pravovremenog otkrivanja i odgovaranja na potrebe djeteta kod kojeg se pojavljuju. Kako bismo bolje razumjeli djecu s poremećajima o ponašanju, moramo znati što doprinosi razvoju poremećaja u ponašanju. To su prije svega biološke osobine djeteta, koje su najčešće vezane uz oštećenja središnjeg živčanog sustava, a koja dovode do nemira i stalne aktivnosti. Zatim slabija mentalna razvijenost, koja često sužava raspon i trajanje pažnje, a to dovodi pak do impulzivnosti i agresivnosti. Potrebno se osvijestiti da se djeca s poremećajima u ponašanju ponašaju na određen način zbog bioloških predispozicija. Njihovo ponašanje nije usmjereno na vas, niti to rade vama namjerno. Emocionalne poteškoće djeteta su uzrokovane nemogućnošću djeteta da na konstruktivan način zadovolji svoje potrebe za prihvaćanjem, pažnjom, poštovanje od strane učitelja i učenika, te one često rezultiraju privlačenjem pažnje na neprimjerene načine. Postoji određena obilježja situacije u školi koja su vezana uz način upravljanja učitelja razredom, a ona obuhvaća autoritarni stil ravnatelja ili učitelja, nepostojanje jasnih pravila i njihovo nepoštivanje, slabu suradnju roditelja i škole te loše međuljudske odnose. Stil vođenja učitelja je zapravo dio nulte prevencije u ostvarivanju discipline u razredu, te ćemo se na taj dio vratiti nešto kasnije. Prema behavioralnim teorijama učenja, ponašanje koje se ponavlja, pa tako i nepoželjno ponašanje, ponavlja se iz razloga što ga nečime potkrepljujemo. Drugim riječima, ono se nagrađuje. Moguća su tri izvora takve nagrade. Prvi je pažnja učitelja, naime ta pažnja ima jače pozitivno djelovanje nego što su negativni efekti kazne. Ako je dijete željno pažnje i negativna pažnja mu je bolje od nikakve. Takva situacija često dovodi do svojevrsne zamke kritiziranja. Naime, kada dijete napravi nešto dobro, to ostaje neprimjećeno, što znači da on mora napraviti nešto loše kako bi privukao pažnju. Zatim pažnja drugih učenika, djetetovo loše ponašanje zabavlja druge učenike, netko radi ono što se on sam ne bi usudio.
Treća nagrada je u obliku razbijanja dosade. Naime, ako dijete doživljava nastavu dosadnom i nezanimljivom, potrudit će se razbiti monotoniju. Tome su potencijalni uzroci vezani uz biološke predispozicije, kratkotrajni sužen raspon pažnje, ali i rupe u znanju koje mu onemogućuju kontinuirano praćenje i napredovanje. Prema ekološkom modelu, moguće uzroke poremećaja u ponašanju poželjno je promatrati u kontekstu interakcije različitih psiholoških, socijalnih, ekonomskih i drugih relevantnih činitelja. Model istraživanja polazi od nekoliko razina: osobnih crta ličnosti, kulturalnog konteksta, socijalno-ekonomskog sustava, obrazovanja i drugih činitelja. Model istraživanja polazi od nekoliko razina: osobnih crta ličnosti, kulturalnog konteksta, socijalno-ekonomskog sustava, obrazovanja i drugih činitelja, a neprihvatljiva ponašanja rezultat su dinamičkog odnosa između učenika i činitelja koji proizlaze iz obilježja njegove uže i šire socijalne okoline, što zapravo doprinosi stabilnosti ponašanja tijekom duljeg vremena. Na taj način se događa da problemi u jednom području podržavaju ili potiču probleme u drugim područjima socijalnog funkcioniranja. Primjerice, ukoliko dijete ima problema kod kuće i ne dobiva adekvatnu pomoć i podršku, ti problemi će se odraziti u školi. Škola je odgojno-obrazovna ustanova u kojoj djeca svladavaju nastavne sadržaje u skladu s nastavnim planom i programom, razvijaju svoje stavove, načela, odnose prema drugim vršnjacima, uče socijalizacijske i komunikacijske vještine, razvijaju osobnost, specifične interese i sl. Međutim, škola je mjesto gdje se učenici susreću s neprihvatljivim ponašanjem svojih vršnjaka i u skladu sa svojom dobi, razvijenim stavovima, povodljivošću ili potrebom za dokazivanje, neki će se učenici sami početi neprihvatljivo ponašati, što će vremenom imati intenciju razvoja poremećaja u ponašanju. Važno je naglasiti kako školsko okruženje samo po sebi nije neposredan činitelj poremećaja i teškoća, ali najčešće je prvo mjesto na kojima se te teškoće manifestiraju u ozbiljnijim razmjerima. Rani problemi s prilagodbom na školu mogu imati različite izvore. Primjerice, teško životno iskustvo poput proživljene tragedije, razvoda, smrti roditelja, teške financijske situacije i sl. Zatim negativan stav prema školi i obrazovanju, što je često rezultat nemogućnosti postizanja uspjeha, nedostatka podrške, neprihvaćenosti od strane vršnjaka, te nesposobnost suočavanja sa školskim zahtjevima i stalni životni stresori. Što god bio izvor ili kakav god bio modalitet manifestiranja ovih ranih problema, znači bilo u obliku aktivnih ili pasivnih oblika poremećaja u ponašanju, oni dijele dva zajednička obilježja, a to je da otežavaju učenje i osobni razvoj djece. Na taj način se osiromašuju obrazovne prilike učenika te onemogućavaju napore koje škola ulaže u svoju primarnu odgojnu funkciju. Ono što se pokazalo u praksi je to da će učitelji rijeđe neposlušnoj djeci pružiti potporu, što se vrlo vjerojatno povezuje s lošim školskim uspjehom i lošim socijalnim vezama s vršnjacima. Kako odgojno-obrazovni radnici mogu prepoznati učenike s poremećajem u ponašanju? Neki od najčešćih pokazatelja postojanja problema u školi su školski neuspjeh, neizvršavanje školskih obveza, negativni status djeteta među vršnjacima, često neopravdano izostajanje, zlostavljanje od strane druge djece, zlostavljanje druge djece te prkošenje i suprotstavljanje. Uloga učitelja. Naime, učitelj je zapravo glavna spona suradnje i prva je osoba koja uočava određenu teškoću. On uz neposredni odgojno-obrazovni rad sudjeluje u osmišljavanju i provođenju preventivnih programa, zatim u suradnji sa stručnom službom škole, koju također karakterizira zajedničko provođenje preventivnih programa, upućivanje na individualni razgovor psihologu, pedagogu ili drugom stručnom suradniku, praćenje i detektiranje djece kojima je potreban primjeren oblik obrazovanja, te primjena metoda i oblika rada sukladno djetetovim potrebama. Vezano uz primjerene oblike obrazovanja, učitelj je taj koji nakon upućivanja djeteta psihologu zapravo vrši cijeli postupak individualiziranog odgojno-obrazovnog programa. I u konačnici, učitelji sudjeluju u radu i s roditeljima. Najčešće su oni spona između roditelja, stručne službe, vanjskih institucija, te oni pružaju podršku i provode individualne i roditeljske sastanke. Kada se govori o prevenciji poremećaja u ponašanju djece, najčešće se stavlja naglasak na stručne suradnike kao nositelje preventivnih aktivnosti. Učitelji bi također trebali biti sustavni i aktivni nositelji prevencije, naravno u suradnji sa stručnim suradnicima i pri tome nikako ne umanjujući ostale zahtjeve i obveze učitelja, posebice u ovim okolnostima pandemije kada se provodi i nastava na daljinu.
Razlozi za to se mogu sažeti u sljedećem. Naime, učitelji su ti koji najbolje poznaju svoje učenike, njihove navike, potrebe, želje i strahove. Oni dnevno provode najviše vremena s njima, za razliku od stručnih suradnika, a svojim obrazovanjem i kompetencijama su nezaobilazan čimbenik, uključujući same učenike u odgojno-obrazovnom procesu. Oni imaju veliku ulogu u izgradnji etičkih temelja učenika i moralne odgovornosti, te imaju dominantnu ulogu u pristupu učeniku. A ono što je najvažnije, učenici mu zbog izgrađenog odnosa s njim pokazuju najvišu razinu povjerenja. Zašto je upravo škola dobro okruženje za provođenje preventivnih programa? Prvenstveno, sva su djeca obvezni polaznici osnovne škole. Zatim, vrijeme koje je provedeno u školi se može mjeriti godinama, što omogućuje evaluaciju preventivnog programa. Godine o kojima je riječ su vrlo bitne za formiranje djece. Zatim, u školama su mnoge stručne osobe, ne samo za posredovanje znanja, nego i za ulaganje u socijalne i emocionalne vještine učenika. Kakav mora biti taj učinkoviti program prevencije? Prvenstveno, on mora biti integrirani dio odgojno-obrazovnog procesa, mora se provoditi kontinuirano, mora biti prilagođen dobi i vrlo heterogenoj populaciji učenika, mora vrlo rano i učinkovito djelovati na rizične učenike već između 4. i 10. godine života, te mora biti znanstveno utemeljen. Od svih institucija društvene zajednice, školski sustav ima najviše mogućnosti da prevencijom unaprijedi nacionalni standard zaštite djece i mladeži od svih oblika rizičnog ponašanja. Preventivni programi koji se najčešće provode u školi su prevencija vršnjačkog nasilja, gdje se poučava o nenasilnom rješavanju sukoba, kontroliranju bijesa, asertivnom ponašanju te regulaciji emocija, zatim prevencija ovisnosti, gdje se poučava o štetnosti droga, alkohola, cigareta i sl. Zatim programi prevencije nasilja na internetu, gdje se radi o opasnostima interneta, društvenim mrežama, sextingu, trgovanju ljudima i sl. Promicanje zdravih životnih stilova, naglašavajući važnost brige o fizičkom zdravlju, ali i održavanju brige oko mentalnog zdravlja, te razvoj socijalnih vještina, gdje se poučavaju komunikacijske vještine, učenje o emocijama, asertivno ponašanje, timski rad i sl. U konačnici poučava se i o poštivanju različitosti, o stereotipima, predrasudama, diskriminaciji i toleranciji. Da bi djeca s poremećajem u ponašanju ostvarila što bolje obrazovne rezultate te time postigla preduvjete za kvalitetniji život, potrebno je prilagoditi uvjete školovanja. Naime, najveći broj djece s poremećajem u ponašanju integriran je u redovite razredne odjele. Oni se najčešće školuju prema redovitom programu uz individualizirane postupke ili redovitom programu uz prilagodbu sadržaja i individualizirane postupke. U rijeđim slučajevima u školi se može oformiti cijeli razredni odjel, odnosno posebni odjel u kojem se nalazi više učenika s poremećajima u ponašanju, maksimalno njih 5. Ono što se pokazalo problemom u praksi je iskustvo da određena djeca ponekad ne dobiju dijagnozu, već se smatraju neposlušnima, zločestima, neodgojenima i sl. A zapravo su to učenici kojima nije na vrijeme dijagnosticiran poremećaj u ponašanju. Važno je naglasiti da određena vrsta posebnosti se ne mora shvaćati kao trajna osobina pojedinca, već se ranim uočavanjem poteškoća i pažljivim pristupom određene poteškoće mogu znatno ublažiti ili čak ukloniti. Za rad s učenicima s poremećajem u ponašanju neophodan je dobar teorijski temelj, poznavanje etiologije oštećenja te poznavanje razvojnog tijeka i obiteljske situacije. Uz nezaobilazan kontinuiran rad na sebi, stjecanje novih znanja i vještina i unapređivanje postojećih, odnosno u stručno usavršavanje, potrebno je staviti naglasak i na poštivanju potreba učenika, suradnji i timskom radu u procesu odgoja i obrazovanja. A važno je naglasiti kako nisu dovoljne samo profesionalne kompetencije, već je potrebno raditi na izgradnji odnosa kojeg obilježava povjerenje i poštovanje. Različiti učitelji će u objektivno sličnim situacijama osigurati različitu kvalitetu odgoja obrazovanja svojim učenicima, ali to ne umanjuje kvalitetu njihove profesionalne kompetencije. Važno je na integraciji učenika s teškoćama gledati kao na izazov, a ne kao na otežavajući situaciju. Učitelji promatraju učenike, evidentiraju sva zapažanja, a u suradnji sa stručnim suradnicima planiraju rad s učenicima te ga u konačnici i provode. Vrlo je važno pri tome koristiti timski rad, odnosno potražiti podršku stručne službe u školi i izvan nje te surađivati s roditeljima. Evo, prethodno smo naveli postupke prilagodbe nastavnog gradiva, međutim, učenicima s poremećajem u ponašanju nije uvijek nužno prilagođavati samo nastavno gradivo, nego je još više potrebno prilagođavati uvjete obrazovanja na način da se omogući kvalitetno školsko okruženje u kojem se učenje prilagođava mogućnostima, na način da se ispituje tako da se očekuje i postiže uspjeh.
Zatim da se razumiju učenikove potrebe i ponašanja, razumije njihov jezik komunikacije, naime da su to ponašanja u kojima oni traže pažnju te žele biti prepoznati kao vrijedni i cijenjeni. Zatim potrebno je osigurati pozitivnu afirmaciju i omogućiti razvoj pozitivne slike o sebi. Učenike se uči i socijalnim i emocionalnim vještinama te ih se poučava razvoj empatije. Učenik se treba osjećati prihvaćenim, podržanim i nagrađenim, a često je to zapravo nešto što im nedostaje kod kuće ili u društvu, te je ponekad potrebno sve nas podsjetiti na to. Potrebno je osigurati prilike za odgovorno ophođenje s vršnjacima i odraslima, te postavljati uvjete u kojima se osjećaju pripadni i privrženi svojoj školi. Glede metoda u radu s učenicima s poremećajima u ponašanju, važno je naglasiti kako ne postoji idealna metoda niti koraci koji ako se slijede će učiniti da problem nestane. Potrebna je prevencija, rana intervencija, kontinuirani multidisciplinarni pristup i kombinacija različitih metoda i oblika rada. Sada ćemo navesti neke metode koje su pokazale određene rezultate u praksi. Jedna od njih je metoda najmanje intervencije koja može smanjiti pojavljivanje neprihvatljivih oblika ponašanja u razrednom okruženju. Prvi korak je zapravo nulta prevencija, a obuhvaća entuzijazam učitelja, dinamičnost nastave, poticanje i održavanje interesa. Sljedeći korak su neverbalni znakovi, a najčešće je dovoljno prilikom njihovog korištenja samo pogledati učenika koji se bavi nekom nedopuštenom aktivnošću. Ne pomogne li tako pogledavanje, učitelj može doći do njega, ne prekidajući pri tome ono što govori. Uz toga može lagano dotaknuti po ramenu, uzeti mu ono s čime se igra i sl. Prednost neverbalnih intervencija u odnosu na verbalne je što one ne remete koncentraciju ostalih učenika. Idući korak obuhvaća hvaljenje ispravnog ponašanja. Ako neki učenik višestruko ponavlja određenu ometajuću aktivnost, primjerice umjesto da mirno digne ruku kada želi odgovoriti na postavljeno pitanje, on skače s mjesta, viče pitajte mene, upada u riječ i sl. Potrebno ga je uhvatiti u situaciji kada se ponaša ispravno i javi se po pravilima te ga zato ponašanje pohvaliti. Istodobno je potrebno ignorirati skakanje. Vrlo je vjerojatno da se naglo zanemarivanje određenog ponašanja dovesti do njegova privremenog pojačavanja ne bi li se ipak izazvala reakcija učitelja, no ubrzo će učenik uočiti postojanje nove situacije, tj. Novih pravila i nagrađivanja. U određenim situacijama učenikovo ponašanje ipak može biti tako da se ne može ignorirati jer ometa rad drugih učenika. U tom slučaju učenika treba nastojati udaljiti na mjesto gdje najmanje privlači pažnju. Hvaljenje drugih učenika je korisno ako se učenik ne uspije uloviti u poželjnoj reakciji. Pohvaliti je potrebno oni koji dižu ruku kako se očekuje, te kada to napravi i taj učenik, potrebno ga je pohvaliti bez podsjećanja na prijašnje ispade. Kada to i taj učenik učini, potrebno ga je pohvaliti bez podsjećanja na prijašnje ispade. Ne pokazuju li se djelotvornima ni verbalni znakovi, niti pohvale, učeniku je potrebno uputiti izravni zahtjev. Primjerice, Marko prestani prepisivati. Potrebno je voditi računa da se zahtjev ne veže uz ponašanje, već uz osobu. To jest ne treba reći Marko nemogući, već naglasak mora biti na njegovu ponašanju koje je podložno promjeni, a ne implicirati da je nasljeđem određeno da je učenik loš. Ukoliko učenik nije uvažio zahtjev od prve, potrebno ga je uputiti ponovljeni zahtjev u istom obliku, čak i više puta kako bi shvatio da učitelj doista misli ozbiljno. Ako učenik započinje raspravu, ne treba se obazirati na to. I posljednji korak su posljedice. Ako sve navedeno ne djeluje, učenika je potrebno suočiti s posljedicama, primjerice oduzimanje testa. Prije nego izrekne tvrdnju, učitelj mora biti siguran da će doista učiniti to što je rekao. Nakon što to učini, potrebno je izbjegavati daljnje primjedbe na račun dotičnog učenika. Sljedeća metoda je metoda modifikacije ponašanja. Modifikacija ponašanja predstavlja primjenu principa operantnog uvjetovanja u promjeni ponašanja. Njezin glavni cilj je zapravo zamjena neprihvatljivog ponašanja prihvatljivim. Da bi se to ostvarilo, posljedice koje slijede nakon učenikova ponašanja trebaju biti takve da potkrepljuju poželjno, a ne nepoželjno ponašanje. Proces modifikacije ponašanja odvija se u nekoliko etapa. Prvo obuhvaća jasno definiranje nepoželjnog ponašanja i načine na koje se ono očituje. Važno je započeti samo s jednim ili dva oblika nepoželjnog ponašanja, a ono treba biti nešto što je lako opažljivo i što se događa često. Zatim je potrebno odrediti čime će se i kada potkrepljivati željeno ponašanje. Te nagrade mogu biti konkretne, poput olovke ili bombona, zatim nagrade u obliku aktivnosti koju učenik može obaviti kao nagradu, primjerice prebacivanje slajdova na prezentaciji za vrijeme učiteljeva izlaganja, ili socijalne nagrade poput pohvale, ljubaznog osmijeha i sl. Ukoliko je potrebno, treba odrediti i vrstu kazne i način njezine primjene, no treba voditi računa da je to doista zadnja mjera u nastojanju da se spriječi neželjeno ponašanje.
Postoje određeni principi djelotvorne i humane kazne koji se odnose na rijetko kažnjavanje, na objašnjenje djetetu zbog čega ga se kažnjava, na poticanje željenog oblika ponašanja te na izbjegavanje kažnjavanja kada smo ljuti. I posljednji korak se odnosi na smanjivanje učestalosti potkrepljivanja, odnosno nagrađivanja nakon što se ponašanje djeteta popravi. Metoda restitucije je drugačija od prethodno navedenih metoda. Naime, restitucija pomaže u unutarnjoj procjeni onoga što učenik sam može učiniti i kako će stvar popraviti. U odgojnom radu često se navode posljedice za nepoželjna ponašanja. Obično su to ograničenja slobode i gubici povlastica. Time se djetetu ne ostavlja mogućnost da popravi napravljenu štetu. Snaga restitucije je upravo u tome što davanje prilike da se šteta ispravi doprinosimo osnaživanju djeteta. Kroz vlastiti trud jača mu se samopoštovanje koje je nakon pogreške često ugroženo, a i oštećena osoba dobiva određenu kompenzaciju. Učenici s poremećajima u ponašanju se često bore s predrasudama. To su najčešće učenici koji zapravo iskaču iz slike učenika u idealnom razredu. Djeca s poremećajima u ponašanju kod drugih učenika i nastavnika zapravo izazivaju negativne emocionalne reakcije. Njihovo ponašanje se pripisuje njima samima, odnosno okolina ih okrivljuje za njihove reakcije. Taj osjećaj različitosti i nepripadanja dalje izaziva tjeskobu i frustraciju kod učenika koje se mogu odraziti u daljem razvoju smetnji u ponašanju i slabijeg školskog uspjeha. Neprihvatljivo ponašanje djeteta u školi predstavlja rizik za razvoj antisocijalnog ponašanja u kasnijim razdobljima života. Škola je prva koja takve oblike ponašanja uočava i treba pomoći djetetu da pronađe sebe i prihvatljiv način funkcioniranja u društvu. Da bi se učenik naučio prema drugima odnositi s poštovanjem uvažavajući njihova prava, on i sam mora osjećati poštovanje i prihvaćanje. Školsko doba obilježava sklapanje prijateljstava, stjecanje novih znanja i postizanje uspjeha. A upravo je školski uspjeh jedan od najvažnijih čimbenika u formiranju slike o sebi. Iako je cilj osnovnog školstva kontinuiran razvoj učenika kao duhovnog, tjelesnog, moralnog, intelektualnog i društvenog bića, naglasak je i dalje na kognitivnom aspektu znanja nasuprot afektivnim i socijalnim kompetencijama. Na taj način se loš školski uspjeh često poistovjećuje s lošom općom vrijednošću učenika. Dio učenika nije u mogućnosti udovoljiti zahtjevima škole te su stoga trajno negativno vrednovani. Posljedice za to su nisko školsko samopoštovanje plus nisko opće samopoštovanje. Školsko i obiteljsko samopoštovanje, odnosno učenikova procjena o tome kako ga vide roditelji, je povezano s poremećajima u ponašanju. Naime, djeca koja nisu od svoje obitelji ili u školskoj zajednici dobila podršku za razvoj adekvatnog samopoštovanja, se okreću prema mjestima gdje im je to moguće, poput ulice i lošeg društva. U okruženju gdje je loše ponašanje poželjno, dijete ponašajući se na taj način biva prihvaćeno te osjeća pripadnost i poštovanje od strane drugih. Kako bismo radili na djetetovoj slici o sebi, potrebno je poticati percipiranu kompetenciju u važnim područjima, ali i pružiti iskustvo socijalne podrške. U tome veliku ulogu imaju učitelji i stručni suradnici, a njihov zadatak je također i raditi na empatiji i podršci ostalih učenika. Ukoliko učenik percipira da je kompetentan u određenom području, on će se više truditi i vježbati kako bi zadržao visoku razinu svog samopoštovanja. Važno je naglašavati različita područja za postizanje uspjeha, a ne samo obrazovna područja. U tome posebno doprinose primjereni oblici obrazovanja, poput prilagođenog i individualiziranog, jer na taj način možemo pronaći metode i oblike rada koje odgovaraju učeniku te njih poticati. Potrebno je isticati važnost usporedbe učenika samih sa sobom te prihvaćati učenike takvi kakvi jesu i stvoriti normu da je svaki učenik vrijedan. Važno je izbjegavati natjecanje sa svrhom tko je najbolji, posebice u osnovnoj školi i posebice u situacijama kada šansu za pobjedu imaju samo najsposobniji učenici. Određene karakteristike učitelja, razredne klime i pravila ponašanja utječu odnosno doprinose pojavi neprihvatljivih ponašanja u razredu. Primjerice suviše popustljivi učitelj i prestroga disciplina u školi koji su ujedno povezani sa stilom rukovođenja razreda, zatim preveliki zahtjevi prema učenicima, nedovoljno uvažavanje ličnosti učenika i njegove osobnosti. Naime, pokazalo se da će učitelji zapravo s više tolerancije, razumijevanja i naklonosti se obhoditi prema dobrim učenicima, a prema učenicima s poremećajima u ponašanju nedovoljno empatično, grubo i s manje uvažavanja. Zatim ismijavanje, vrijeđanje i ignoriranje učenika te neodmjerena primjena metode sprječavanja poput zabrade, primjedbi, kritika i kazni koje se često koriste i kada učenici nisu krivi. U radnim listovima koje sam vam spomenula na početku ćete imati upitnik koji možete provjeriti koji je vaš stil vođenja razreda. A sada ćemo vidjeti zbog čega je stil vođenja važan i čemu on doprinosi.
Naime, vođenje se odnosi na usklađivanje svih raspoloživih resursa za ostvarivanje ciljeva obrazovne ustanove ili škole. Ono zapravo čini okosnicu djelovanja u samoj ustanovi i svrha mu je uspješno ostvarivanje odgojnih ciljeva. To je rad struke i on se ne nalazi niti u zakonskim regulativama, niti u pravilnicima, nego je zapravo u znanstvenim spoznama i zbog toga je upravo autonomija nastavnika velika. To je nešto što doprinosi disciplini u razredu, razvoju odgovornosti, ali i razvoju odnosa u razredu. Razlikujemo autokratskog učitelja, čije ponašanje uključuje opomene, prijetnje, kazne, zapovijedanje, nerazumijevanje i omalovažavanje. Ponašanje učenika u takvom razredu obuhvaća agresivnost, obeshrabrenost, bezvoljnost, strah, slabu koncentraciju, odbijanje, sklonost ometanju i nepovjerenje. Sljedeći stil je demokratski stil učitelja. Ponašanje učitelja uključuje širokogrudnost, ohrabrenost, pravu distancu, strpljivost, izražavanje poštovanja, potvrdu i povjerenje. Ponašanje učenika u takvom razredu obuhvaća radost, pouzdanost, koncentriranost, rad bez straha, marljivost, naklonost, toleranciju i povjerenje. Zatim razlikujemo emocionalni stil učitelja, gdje ponašanje učitelja uključuje razumijevanje, empatiju, toleranciju, strpljenje, udovoljavanje potrebama učenika, a te potrebe učenika se čak ponekad stavljaju iznad obrazovnih potreba. A ponašanje učenika u ovakvom razredu obuhvaća opuštenost, osjećaj sigurnosti i razumijevanja, ali i smanjenu odgovornost za svoje postupke. Opušteni stil učitelja uključuje ravnodušnost, nedostatno vođenje, nerazumijevanje, čustvenu hladnoću i neodlučnost, a ponašanje učenika obuhvaća ponašanja poput zapravo autokratskog ponašanja, odnosno rezignaciju, agresivnost, obeshrabrenost, strah, odbijanje i nepovjerenje. U učinkovitosti pojedinih nastavnih stilova može se uočiti stanovita pravilnost. Naime, pokazalo se da što su djeca starija, dakle sa stupnjem zrelosti i samostalnosti, jača učinkovitost demokratskog stila glede rezultata učenja, što zapravo znači da djeca koja su rasla u atmosferi koja je više pogodovala njihovu samostaljivanju, koja je stvarala više uvjeta za preuzimanje odgovornosti, da su ona angažiranija u radu, jer je ta angažiranost zapravo posljedica njihove unutarnje motivacije. Demokratska atmosfera jača odgovornost samog učenika za rezultat rada, dok autokratski odnos stvara osjećaj ovisnosti učenikova uspjeha isključivo angažmanu učitelja. Učitelj svojim dominantnim stilom ponašanja utječe kako na radni angažman učenika i na stil učenja, tako i na socijalne odnose među učenicima i na emocionalnu atmosferu u razredu. Na taj način se u razredu može razlikovati pretežna atmosfera natjecanja ili atmosfera suradnje. Važno je napomenuti da će svaki učitelj stjecanjem radnog i pedagoškog iskustva izgraditi sam svoj stil vođenja koji može i ne mora biti povezan s određenim navedenim stilom, ali može biti i kombinacija istih. Nadam se da će vam popunjavanje upitnika biti zanimljivo te vam osvijestiti sadržava li vaš stil rukovođenja neke od karakteristika prethodno navedenih stilova. Sada ću vam navesti neke od metoda podrške kojima učenicima zapravo možete pomoći. Potrebno je dati takvim učenicima mogućnost izraziti ono što žele reći, odnosno ako žele na neki način umanjiti napetost koju osjećaju, a pri tome ne ugrožavaju sebe i druge, potrebno je pružiti im mogućnost da to učine. Primjerice, dopustiti im da napuste učionicu, odu do WC-a ili nešto nacrtaju, iako je nastava u tijeku. Potrebno im je ponuditi odabir krajnjeg ishoda. To je moguće ako su uspostavljena pravila i posljedice na koje se možete pozvati. Postavite pravila s jasnim granicama sukladno kronološkoj dobi djeteta. Pozivajte se na pravila odgovornosti te preuzimanje posljedica ponašanja. Pohvaljujte primjerene oblike ponašanja, potičite ih na aktivnosti koje su im zanimljive i u kojima su uspješni. Usredotočite se na incident, a ne na učenika, znači nemojte personalizirati sukob. Učitelji se trebaju usredotočiti na pojedini događaj i ne smiju ostaviti dojam da incident doživljavaju osobno. Izgrađivanje odnosa i poštovanja ključna su načela u radu s takvim učenicima. Pokušajte im skrenuti pozornost koristeći se nekom od tehnika odvraćanja pozornosti. U nekim situacijama poslužite se humorom, ali prethodno pažljivo procijenite okolnosti. Razgovarajte s učenikom o osobnim potrebama, posvetite mu svoju pažnju i vrijeme, te ih ne kritizirajte i ne uspoređujte s drugima. Tijekom svih tih postupaka imajte na umu da održavate ravnotežu između empatije, topline i čvrsto postavljenih granica. U komunikaciji s učenicima s poremećajima u ponašanju je vrlo važno izbjegavati osuđivanje, naređivanje, prijetnje, hladno reagiranje na djetetove izjave, sažaljevanje i pretjerano odobravanje. Upravo sažaljevanje i pretjerano odobravanje dovode do nepoželjnih reakcija od strane drugih učenika, što može zapravo dodatno doprinijeti odbacivanju učenika s poremećajima u ponašanju. Suradnja s roditeljima je neophodan dio rada učitelja. Dva su osnovna cilja suradnje, to su informiranje i pružanje podrške.
Informiranje se zapravo odnosi na dijeljenje informacija učenikovim ocjenama, ponašanju na nastavi, odnosu prema radu, odnosu s drugim učenicima i odnosu prema učiteljima, a jednako je tako važno i obostrano informiranje, odnosno provjeriti kako se učenik ponaša kod kuće, piše li zadaće, ima li pomoć vezano u školske obveze, pojavljuju li se problemi, povjeravali se roditeljima, razgovaraju li o događajima u školi i sl. Potrebno je da pružite podršku roditeljima savjetovanjem, pomaganjem, poučavanjem i upućivanjem u druge institucije. Prethodna istraživanja pokazuju da s povećanjem sigurne privrženosti roditeljima dolazi do smanjivanja neprihvatljivih oblika ponašanja, te iz tog razloga korisno provoditi radionice vezane uz kompetentno roditeljstvo, gdje bi se zapravo pojašnjavala važnost pozitivne komunikacije između roditelja i djece. Radionice u manjim ili većim grupama tematski mogu biti vezane uz modeliranje ponašanja, uspostavljanje i pregovaranje o obiteljskim pravilima, pozitivnu komunikaciju, razumijevanje emocija, praćenje i sukladno odgovaranje i pružanje podrške na razvojne promjene, razvoj povjerenja i razumijevanja između roditelja i djeteta, kreativno rješavanje sukoba, a korisno je uključiti i teme vezane uz nasilje poput osvještavanja roditeljskih postupaka koji mogu poticati nasilno ponašanje kod djece poput modeliranja ponašanja. Preduvjet uspješnog pružanja podrške i adekvatnog reagiranja na postupke djece s poremećajima u ponašanju je međusobna suradnja i povjerenje između škole i roditelja. Važna je suradnja roditelja, odgojno-obrazovnih djelatnika, institucija i zajednice, a učitelj je najčešće zapravo pokretač svega u ovim situacijama. I evo za kraj, teško je zapravo dati konkretan savjet za bilo koje dijete s poremećajima u ponašanju. Svako od njih je posebno i ne postoji univerzalna metoda niti točni koraci koji će dovesti do uspjeha. Ali kontinuiranim radom, osvještavanjem bitnih čimbenika poput toga da razumijemo zbog čega se određeno dijete ponaša na način na koji se ponaša, odakle dolazi i što mu nedostaje i slično, tek nakon što to sve uzmemo u obzir možemo zapravo očekivati nešto od tog djeteta. Pažnja, podrška i neodustajanje je ponekad važnije od bilo koje primjerene metode i oblika rada. Uz pažljivu brigu za učenika s poremećajima u ponašanju, potrebno je da vi učitelji brinete i o sebi. Za učitelje je vrlo važno da vodite računa o svojim kapacitetima nošenja sa stresom, da njegujete kvalitetne odnose u školi i izvan nje, koje će vam pomoći suočiti se s izazovima u radu. Osvijestite važnost problema koji svima predstavlja teškoću, jer ponekad su i u najboljim okolnostima potrebne godine kontinuiranog rada da bi se pokazali rezultati. To bi bilo sve od mene, ja se nadam da vam je bilo zanimljivo i da ste naučili ili se pak prisjetili nečega što bi vam moglo pomoći u budućem radu. Ovdje je moj mail ukoliko budete imali bilo kakvih pitanja i evo još vam se jednom zahvaljujem i lijep pozdrav svima.